67 i sedam. Posvojne zamjenice dva. Possessiv pronomino to. Naočale. Brelerne. On je zaboravio svoje naočale. Han har glemt sine Ma gjesumu naočale. Kje pa imaš njegove brilje? Sat. Urot. Njegov satje pokvaren. Njegov ur je er v stiku. Sat visi na zidu. Urot hinge na vejen. putovnica. Paset. Izgubio je svoju putovnicu. Han har mistet sit pas. Gdje je onda njegova putovnica? Wo har han dog sit pas? Oni njihovo. Hun hennes. Djeca ne mogu naći svoje roditelje. Børnene kan ikke finde deras forældre. Ali evo, njihovi roditelji dolaze. Men der kommer deras forældre jo. Vi, vaše. De, deres. Kako je prošlo vaše putovanje, gospodine Miller? Hvordan var deres reise, Herr Müller? Gdje je vaša žena, gospodine Miller? Hvor er deres kone, Herr Vi, vaš. ti teos Kako je prošlo vaše putovanje, Gospo Gjo Schmidt. Po ten va të është rajse, Schmidt. Gdje je vash muzh, gospo Gjo Schmidt. Po e të është men, Schmidt.